nekim dijelima svijeta kao što je Kina, većina ljudi se još uvijek vozi biciklom. Imam puru, bečarac i grah. I ovdje sam nacrtao stvari koje treba i koje već normalno, zato što ja ne znam crtati te stvari koje idu sastojiti. Napravila sam. Prije djeca nisu imala plastične igre, nego su imali drvene igre. Drvene igračke. Prije djeca nisu imala krpe, lopte kao što današnja djeca imaju, nego su imala ovak krpene lopte. Krpene lopte su se pravile na način da se spajaju krpa za krpu i nastane lopta. Dobro, a šta je tamo na plakatu? Na plakatu sam napravila igre pikovanje, školica i skrivača. Ja ću objasniti vam kako se igrala zujke. Trebam jednog učenika i par još par učenika. Kada će biti tu glavni, zamolit ću Tomislava Stjepana Kiću i Valju Škrlac da dođu ovamo. A sada, ko će sad od vas četvrta da uberi? Karlo! Morate reći. Prije toga morate svi u isti tren prosto govoriti z prije što ga uberite. Dobro, hajde pokaži. On uzima sve ostalo. Eto, stavi sa strane negdje. Spetak. Da. Evo, hoće sam dva.